mislili su u grob smjestiti, neizmjerno da je umro Isus Nazarečani, a zapravo umrla je samo smrt. Ovim riječima don Robert Čibarić obilježio je kršćansku svetkovinu Uskrsni ponedjeljak. Dan je to nakon samog Isusovog uskrsnuća. Znači, najveće feste kršćaninu koji može doživjeti, uskrsnuće gospodina. Hodimo u spojini uskrsi i živi može na prolazu da bi došli do njegove slave. Eto, što drugo. A puno mi znači. To je najveći blagdan u godini. Puno mi znači. Na ovaj dan u crkvama se spominje put uskrsnulog Isusa u Emaus s dvojicom učenika, koji su ga prepoznali tek naknadno kada je lomio kruh. I vidimo zapravo da se ovaj događaj opisani danas događa nakon Isusovog uskrsnuća. Do uskrsnuća, do smrti, Isus je svoje učenike nazivao apostolima. A danas čujemo kako kaže: idi javi mojoj braći. I to je taj ključni trenutak koji se događa. To je ta jedna novost života i nova perspektiva gledanja naših međusobnih odnosa. To mi je cijeli život. Pa da, jako puno mi znači Uskrs kao blagdan, to je najvažniji kršćanski blagdan. Bez Uskrsa ne možemo ni zamisliti mi vjernici naš život. A u Mihajla sad je cijeli život i sad sa svojom obitelji dolazi. Nije samo religija, nego vjera. Znači, živi Krist. Njegovo uskrsnuće dokaz je da je Isus pobjedio smrt, kao i potvrda da je Bog prihvatio Kristovu žrtvu na križu i osigurao nam pristup k njemu.